Sveti Mihael Arkanđel objavio se vidjelici Luz de Maria de Bonilla 28. rujna 2022. godine, a poruka objavljena na stranici Odbrojavanje do kraljestva. Te objavite više o samoj vidjelici koja ima ukazanja i dobiva poruke. Na početku poruke Mihael Arkanđel pozdravlja je, te govori kako je došao po Božjem nalogu. Arkanđel govori da nas dolazi pozvati da se posvjestimo, da se posvetimo kraljici majci, te da moramo biti ljubav prema svojoj braći i sestrama, te poštivati živote bližnjih, što znači da trebamo pomagati drugim ljudima u svemu što im je potrebno, naročito duhovno. Biti vršitelji Božjeg zakona i onoga što zakon podrazumijeva. Ljudska bića nisu shvatila kako u svakoj radnji koju čine, u svakom poslu koji rade i sa svakom mišlju stvaraju dobro ili zlo. Dakle, Mihael je uistinu ovim otkrio veliko otkriće da svako naše djelo, svaka misao, svima učinke stvara posljedice dobro ili zlo. Ljudska bića koja zanemaruju bratstvo riskiraju da budu kamen spoticanja drugima. Budite svjesni, nalazimo se u vremenu kada je hitno i potrebno da se pokajemo i obratimo Bogu, te da mu nastojimo ugoditi. Na taj način, kada počnete živjeti zato da ugodite Bogu, raskinuti ćete sve okove koje vas svežu, a vi ćete biti nova stvorenja. Arkanđel snažno upozorava da narod mora znati da molitva završava praksom onoga što se moli, tako da donese plod vječnog života. Prazna vjera je mrtva, a ljudsko biće bez ljubavi je prazno stvorenje. Kogod želi postati dio Božjeg naroda, mora biti spreman uzdići se ako je potrebno iznad samoga sebe, kako bi stupio na božanski put, a za sobom ostavio dronjske ljudske ludosti, kako bi živio stalnoj praksi ljubavi prema volji Božoj. Arkanđel napominje da je veliki dio čovječanstva obuzeo materijalizam do te mjere da ne razlikujemo više kada djelujemo iz osobnog interesa, a kada iz ljubavi. Arkanđel govori u poruci da ćemo čuti o kolapsu gospodarstva i nestašici hrane, te da će čovječanstvo patiti sve dok božanska ruka ne zaustavi ono što je ljudsko stvorenje izvršilo. Osjetit ćemo težinu božanske ruke i grijeha počinjenog protiv Boga. Arkanđel govori, zemlja gori i gorjeće, a čovjek ne vapi Bogu, nego čini zlo svojim bližnjima, diže se na ulice i svom se agresijom pretvara u neprepoznatljivo stvorenje. Arkanđel završava poruku sa blagoslovom, te nas poziva da se okrenimo molitvi, a da se otkrenemo od licmjerja, više od ponavljana. Ona mora biti više od učenja na pamet. Ona mora postati naše iskreno izljevanje srca pred Bogom. A onda, kada krenemo u dan, ona mora biti naša praksa, naš život, dobra djela. Živimo u ozbiljnim vremenima. Sjedinjenje s Kristom prepušteno je zaboravu. Čovječanstvom je nažalost dominirao materijalizam i sve što ga okružuje. A mi trebamo Isusa i trebamo biti pobožniji. Ljubimo Krista koji je dragovoljno dao svoj život za svakoga od nas. Ne zaboravite na molitvu posvete bezgrešnom srcu Presvete Djevice Marije. Izmoli je svakodnevno i tim činom predaj sebe i svoju obitelj u sigurne ruke.